biblija knjiga postanka postanak svijeta izabranog naroda u početku bog je stvorio nebesa i zemlju zemlja je bila još pusta i bez obličja tama je bila nad bezdanom i duh Božiji se kretao nad vodama onda je bog progovorio neka bude svjetlost i pojavila se svjetlost Bog je vidio da je svjetlost dobra i Bog je odvojio svjetlost od tame. Bog je nazvao svjetlost dan, a tamu je nazvao noć. I večer i jutro bili su prvi dan. Zatim je Bog rekao, neka bude svod posred voda i tako neka rastavlja vode od voda. Tako je Bog stvorio svod i rastavio vode koje su bile pod svodom od onih koje su bile nad svodom. I bilo je tako. I Bog je nazvao svod nebo i večer i jutro bili su drugi dan. Zatim je Bog rekao, neka se vode pod nebesima skupe na jedno mjesto i neka se pokaže kopno. I bilo je tako. I Bog je kopno nazvao zemlja, a skupljene vode je nazvao more. I vidio je Bog da je to dobro zatim je bog rekao neka zemlja pusti iz sebe travu bilje što donosi sjeme i plodonosno drveće koje donosi plod svako po svojoj vrsti čije sjeme nose u sebi na zemlji i bilo je tako zemlja je pustila iz sebe travu bilje što nosi sjeme po svojim vrstama i stabla koja u sebi samima donose svoje sjeme i vidio je bog da je to dobro i večer i jutro bili su treći dan. Zatim je Bog rekao, neka budu nebeska svjetla na svodu da rastavljaju dan od noći, te kao znaci neka ona služe i pokazuju vremena, dane i godine. Neka svjetle na nebeskom svodu da rasvjetljuju zemlju i bilo je tako. Onda je Bog stvorio dva velika nebeska svjetla, veće je da vlada danom i manje je da vlada noću, usto još i zvijezde. Bog ih je postavio na nebeskom svodu da resvjetljuju zemlju i da vladaju danom i noću te da rastavljaju svjetlost od tame i vidio je Bog da je to dobro. I večer i jutro bili su četvrti dan. Zatim je Bog rekao, neka se vode napune i provrve živim stvorenjima u izobilju i ptice neka lete iznad zemlje pod nebeskim svodom. Tako je Bog stvorio velika morska stvorenja i sva živa bića što se miču s kojima voda obiluje po svojim vrstama i sve krlate ptice po svojim vrstama. I vidio je Bog da je to dobro. I Bog ih blagoslovio rekavši, rađajte se i množite se i napunite vode u morima i ptice neka se množe na zemlji. I večer i jutro bili su peti dan. Zatim je Bog rekao, neka zemlja proizvede živa stvorenja svake vrstve, marvu stvorenja što gmižu i zemaljske zvijeri, sve po njihovoj vrsti. I bilo je tako. I Bog je stvorio zemaljske zvijeri po njihovoj vrsti, marvu po njihovoj vrsti i sva stvorenja koja gmižu po zemlji po njihovoj vrsti. I vidio je Bog da je to dobro. Zatim je Bog rekao, stvorima čovjeka na svoju sliku i priliku neka on vlada nad morskim ribama, nad nebeskim pticama, nad marvom, nad svim zemaljskim zvijerima i nad svim stvorenjima što gmižu po zemlji. Tako je Bog stvorio čovjeka na svoju sliku, na sliku Božju stvorio ga, muško i žensko stvorio ih. Zatim ih je Bog blagoslovio i Bog im je rekao, rađajte se i množite se, napurnite zemlju i podložite ju u sebi. Gospodar nad morskim ribama, nad nebeskim pticama i nad svakim živim bićem što se miče na zemlji. I Bog je rekao: "Eto, predajem vam sve na cijeloj zemlji, bilje što nosi sjeme i sve plodonosno drveće u kojem je sjeme, neka vam bude za hranu. I sve zeleno bilje dajem za hranu svim zemaljskim zvijerima, svim nebeskim pticama i svemu što se miče na zemlji i ima u sebi život." I bilo je tako. Onda je Bog vidio sve što je stvorio i zaista bilo je veoma dobro. I večer i jutro bili su šesti dan.